Ono što dijeli civilizacijsko od barbarskog stanja je upravo način postupanja prema mrtvima. Kada nedovoljno poštujemo mrtve, onda nismo drugačiji od zvijeri. Zapravo i zvijeri iskazuju više poštovanja prema mrtvima. Gradonačelnik Tomašević je, podsjetit ću, govorio da zvuči morbidno, ali da je moguće da su ta tijela namjerno podmetnuta pa uslikana. Možda zvuči morbidno, ali meni se čini da je moguće da su nama podmetnuli paranoidnog teoretičara zavjere koji pod svaku cijenu štiti propuste vlastite uprave kao ozbiljnog gradonačelnika. Da, moguće je da i naši građani namjerno bacaju smeće u kante da bi zatrpali te iste kante i da bi se onda stvorio dojam da je grad prepun smeća. E pa ako ne možete, nemojte onda kriviti građane grada Zagreba. A sve ovo što se događa s bolnicom Sveti Duh je isključiva politička odgovornost gradonačelnika Tomaševića, jer je ravnateljicu bolnice, umjesto na njezinu stručnost, u javnosti sveo na pamfletistički manifest vlastite progresivnosti, čime je stvorio i animozitet unutar same bolnice i onemogućio njezino normalno djelovanje. Smatrate li vi da bi trebala ravnateljica sad dati ostavku? Vaši kolege iz Možemo smatraju da ne, da je ona samo vjerovala, odnosno da je mogla i vjerovati šefu patologije koji je tvrdio da su stavili tijela pod. Možemo je sveo ravnateljicu bolnice Sveti Duh na vlastiti pamfletistički manifest. I ona njima ne služi kao stručna osoba, nego služi isključivo kao dokaz vlastite progresivnosti. I sada kada razmišljaju o bolnici Sveti Duh, oni ne razmišljaju o njezinim propustima, o smrti pacijenata ili o postupanju s preminulima, nego razmišljaju isključivo o tome kakva je njihova ideološka pozicija i kako bi to po njih izgledalo u tom ključu. Oni se nikada ne mogu suočiti s vlastitim propustima i ponovo ne vide svoju odgovornost. A koliko je radikalan njihov pristup odgovornosti i koliko su nemogućnosti vidjeti vlastite propuste, doista najbolje pokazuje upravo izjava gradonačelnika Tomaševića u ovom slučaju, gdje je on bio radije spreman povjerovati da postoje građani grada Zagreba koji su eto toliko morbidni da vade tijela iz vreća i da bi ih namjerno slikali da njemu naškode, nego da se doista dogodio propust unutar uprave i da tijela nisu bila zbrinuta na prikladan način. Kako gledate na sve izjave koje smo mogli čuti posljednjih dana o poplavama? Danas je i premijer obišao poplavljena područja, kaže da da možemo zapravo biti sretni, sad malo izvlačim iz konteksta, ali s obzirom kakva je situacija u drugim europskim zemljama, također se može iščitati iz njegovih izjava da je sustav apsolutno sve napravio i da njegova vlada gradi i da će graditi u budućnosti kako bi se spriječilo poplavljenje. Da bude malo cinično, ono što očekujemo od premijera Plenkovića je, nakon što se prošetao pa ostavio građane da se snalaze, da možda sad kaže da se ne mogu zbrinuti posljedice poplave dok ne napravimo novi zakon za zaštitu građana od poplave i onda neka ide jedno 3 ministra, 4 čitanja prije nego što se uopće pomogne građanima. Dakle, bila je poplava, pala je velika količina kiše, međutim nije riječ o potopu biblijskih razmjera. Na ovakve situacije treba biti spreman, a ukoliko se nije dovoljno bilo spremno, onda postoje osobe koje za to moraju odgovarati.